Kategorija Tehnološki dobavljač godine. RIS Tvrtka RIS bavi se projektiranjem, razvojem i održavanjem poslovnih softvera, pri čemu se poseba naglasak stavlja na sigurnost. Kroz svojih je 25 godina sve softvere razvijala u suradnji s korisnicima i umjesto da im je nametala vlastita rješenja, pronalazili su ih zajedničkim snagama na zadovoljstvo klijenata i u skladu s potrebama tržišta. Risova rješenja unaprijedila su poslovanje uglednih kompanija različitih gospodarskih grana, od osiguravajućih i bankarskih kompanija, preko televizijskih kuća i ustanova za zdravstvenu njegu, pa sve do računovodstvenih servisa i proizvodnog sektora. Osim na softvere po narudžbi velikih kompanija, u posljednjih su se 15. godina fokusirali i na razvoj generičkih poslovnih softverskih proizvoda za širu primjenu, svojom glavnom prednošću pred konkurencijom smatraju dostupnost kvalitetne korisničke podrške, koja je prošle godine proširena i na korisnike rješenja za podršku procesima nabave Ensolva. Njegove prednosti, osim tvrtki, sve više uviđaju i jedinice lokalne samouprave. I jednima i drugima, uvođenje Risova ova softvera tijekom prošle godine skratilo je procese nabave i donijelo i financijske uštede u risovoj ponudi rješenja posebno mjesto zauzima i faros sustav za potpunu kontrolu nad procesima u poduzeću uz dodatak integriranog modula za billing. s predanim radom inovacijama i edukacijama namjeravaju nastaviti i u budućnosti a prvih četvrt stoljeća postojanja smatraju tek početkom ova znatna košica za sve ljude u firmi to nije moja košica ko suvlasnika to nije košarica uprave, svih suvlasnika. To je košarica svakog pojedinačnog čovjeka u firmi.